započeće nekontrolirani nemirni ljudi. Dakle, koji je pravi razlog za ovakvu globalnu ekonomiju? Pravi razlog leži u suvremenom ekonomskom sustavu. On nas jednostavno tjera u krize. On ih sam stvara i gradi. Ovaj ekonomski sustav posebno je destruktivan sada, kada naš svijet ulazi u ciklus najjačih klimatskih kataklizmi. Gubici zbog klime rastu u svakoj zemlji i mjere se stotinama milijardi dolara. Klimatske katastrofe eksponencijalno rastu. Na temelju našeg matematičkog modela promjena klime, koji je sastavila Međunarodna skupina znanstvenika, već 2030. godine svjetski BDP neće moći pokriti sve gubitke od destruktivnih klimatskih kataklizmi. To znači da će za 6 do 7 godina doći do totalnog kolapsa svjetske ekonomije. Svatko od nas izgubit će sve. Više nećemo imati svjetla, topline, vode, skloništa, hrane ili lijekova. Klimatske katastrofe će jednostavno prekinuti naš uobičajeni život. Možemo li spriječiti takvu klimatsku situaciju?